vjerujem da ćemo uskoro moći jogu zvati i višedimenzionalna joga, dakle da se joga ne odvija samo vježba joge na ove 3 dimenzije koje određuju naš ovaj pojavni svijet vanjski, nego da uzima u obzir i vrijeme koje ima drugačije karakteristike s obzirom na stanje duha i isto tako još dublje vrijednosti, dakle gdje dolazimo do još viših i viših dimenzija i pogled na svijet, realnost svijeta se mijenja ovisno sa koje točke promatramo svijet. Kao što kad se popnemo na vrh planine imamo drugačiji doživljaj okruženja nego kad smo negdje u podnožju ili na pola puta. Evo pa još jednom puno hvala na tako iscrpnom novom jednom uvidu. A sad bih zamolio profesoricu magistru kineziologije Unu Hajdarhodžić da nam kaže nešto o praksi joge, kako je povezana sa kineziologijom, pogotovo ono što je ključno danas, jedna velika tegoba, mnoštvo ljudi sa problemi sa lokomotornim sustavom, kralježnicom i tako dalje. Dobro, evo ja vas sve lijepo i srdačno pozdravljam i moram reći da sam jako počašćena, jako mi je drago da sam u društvu tako krasnih ljudi i zajedno sa vama. I kao kineziolog govorit ću o joga vježbama za zdravlje kralježnice. Evo ga. Pa za početak, evo ovaj prikaz koji govori kako su ljudi, mnogi znanstvenici, umjetnici, kao i drevni jogi proučavali zakonitosti odnosa kreacije, zakonitosti strukture tijela i došli su do zaključka da postoji uvijek jedan sklad i harmonija kojem priroda gradi i kojem priroda govori. Zatim, evo, ovo je jedan prikaz koštanog sustava koji zajedno sa mišićnim sustavom i našim zglobima čini lokomotorni sustav organa za pokretanje. On štiti naše tijelo, zatim štiti unutarnje organe našega tijela. U našem tijelu imaju otprilike oko 206 do 350 kostiju, ovisno o dobi. Naravno, u malih beba to je taj broj od 350, dok ako starimo taj broj se smanjuje. Zatim, na koštani sustav važno reći da zbog njegovog položaja u odnosu na površinu djeluje sila gravitacije koja se kod kineziologa naziva aksijalna sila kompresije koja djeluje na kralježnicu i na cijelu posturu. Evo ovo je prikaz kralježnice. Prikaz kralježnice koja je sastavljena u mnogo malih zglobova, zglobnih tijela, kralježaka i diskova. Možemo je podijeliti u 4 osnovna segmenta i zbog tog svojeg načina građe, tih mnogo malih segmenata, možemo doživjeti kao jedan pomični kinetički lanac zavojitog slova S, znači sa dvije kifoze i 2 lordoze. Zbog takve građe ona je iznimno otporna na silu gravitacije, odnosno na tu silu aksijalne kompresije i omogućava nam kretanje tijela kroz prostor. Znači, postoje par osnovnih ravnina u kojima pokrećemo kralježnicu, a to su kretanje kralježnice, stremljenje prema gore, u vis, zatim pokretanje kralježnice prema naprijed kao pretkloni, kretanje kralježnice prema nazad kao izvijanja, lateralna kretanje kralježnice i rotacije kralježnice. U ovaj prikaz ovdje možemo vidjeti koji su mogući prirodni stupnjevi rotacije kralježnice po njenim segmentima. Može se odmah iščitati da je najviše mogućnost rotacije u vratnom dijelu kralježnice zbog građe kralježaka koji su ovdje maleni i imaju velike zglobne površine. Oni imaju tu funkciju ovdje zbog toga da pokreću glavu gdje su svi organi osjetila koji su potrebni da se tijelo kreće kroz prostor što sigurnije i što učinkovitije. Zatim, također se stupnjevi rotacije se smanjuju u torakalnom dijelu kralježnice pa ponovo povećavaju u lumbalnom dijelu kralježnice. Također, lumbalni dio kralježnice najveći postoje, tijelo kralješka je najveće u lumbalnom dijelu zbog toga što mora
nositi cijelu težinu trupa čovjeka, a i nositi se sa aksijalnom silom kompresije. Ovo je prikaz mišićnog sustava čovjeka, te koji zajedno čini naravno lokomotorni sustav. Važno je reći ovdje uz mišićni sustav odmah se u današnje vrijeme spominje i mišićno-fascijalni sustav i fascija. Nadam se da ste čuli o fasciji, a to je jedan organ o kojem se jako puno priča kao jedan regulacijski komunikacijski organ koji obavija, koja se nalazi u našem tijelu, koja je jedna fina, tanka, mekana vezivna opna. Znači kao jedna plahta obavija sve organe i sve organske sustave u tijelu i preko nje naše tijelo komunicira, znači svaka stanica komunicira s drugom stanicom na kraju našega tijela preko tog sustava. Taj sustav, fasciju, također nazivaju emotivnim tijelom jer je povezana sa, njeno stanje povezano s našim mentalnim, emotivnim stanjem i količinom stresa koju podnosimo. Zato u joga vježba direktno djeluje na fasciju na način da se asana ili položaj izvodi, da se ostaje duže vrijeme u položaju i na taj način se fascija ponovo stvara, dolazi u svoje prirodno stanje. Dobro, ovo su slike raznih degenerativnih promjena kralježnice, od promjena nazvanih koje nazovemo kifoza, lordoza, skolioza i kifolordoza ili nagnute ravna leđa. Dobro, možeš dalje? Dobro. Ovo je isto jedan prikaz gdje možemo shvatiti kako degenerativne promjene kralježnice mogu utjecati na rad unutarnjih organa. Recimo kifoza, izrazita kifoza sa skoliozom grudnog dijela kralježnice može poremetiti rad srca i rad pluća. Također malo dolje u lumbalnom dijelu poremećaj kod velikih skolioza može utjecati na poremećaj rada bubrega. Dobro. Ovo je jedan prikaz odnosa sakroiliakalnog i sakrolumbalnog zgloba koji su jako važni za zdravlje kralježnice. Znači oni u principu bi trebali biti u odnosu na os kralježnice pod pravim kutom i na taj način kralježnice i diskovi su u jednom pravilnom i zdravom odnosu. Znači nema pritiska na diskove, samim time i nema pritisak na živce, spinalne živce koje izlaze pored kralježaka. U ovom drugom slučaju, u nezdravom položaju, dolazi do kompresije na diskove, kompresije na živce i samim time se otežava funkcija određenih organa koji nerviraju ti živci. Možeš nazad malo. Dobro. Evo, na ovoj slici je prikazan taj nepovoljan položaj diska. Gore na ovoj slici lijevo to je nepravilan položaj diska prilikom lordoze, gdje onda imamo protruziju diska prema naprijed. U ovakvim slučajevima je kontraproduktivno raditi asane koje izvijaju tijelo prema nazad. U ovom drugom slučaju to je protruzija diska prema nazad i kontraproduktivno je raditi asane koje izvijaju tijelo prema nazad, ne prema naprijed, jer onda bi disk izašao sve više i više van iz svoga ležišta. Naravno i vježbe torzije je jako korisno raditi za ove gornje dvije slike, a također za ova donja slika prikazuje prikaz kralježka gdje je disk poremećen u odnosu na poremećaj koji nazivamo skolioza. U tim poremećajima skolioze onda je terapijski pristup da se rade asimetrične vježbe, znači da se radi na različitom opterećivanju i različitom tretmanu jedne i druge strane tijela. Ovisno da li je skolioza u desno ili lijevo, jedna strana bi se trebala jačati, a druga strana bi trebala se relaksirati i opuštati taj grč. A ako bi se radile vježbe nesimetrično, onda bi
ova slabija strana, jača strana preuzimala rad koji bi trebala obavljati jača strana, slabija strana, pardon. Dobro. Ovdje je jedno istraživanje koje govori o tome, o utjecaju položaja tijela na opterećenje trećeg lumbalnog kralješka. Znači, to su položaji u sjedeći i ležeći, recimo u stojećem položaju opterećenje na L3 je oko 100%, dok je opterećenje prilikom sjedenja 140%, a prilikom sjedenja na stolici i nagnutosti gornjeg dijela trupa prema naprijed, to opterećenje raste do 185%. Znači, to je jako važno da znamo zbog sjedilačkog načina života, danas koje već sve dobne skupine koje već sve dobne skupine sjede, participiraju tome. Da, evo ga, pa možeš dalje. Evo ga, ovo je jedan prikaz savršenog sklada i simetrije dijelova tijela sa cjelinom i cjeline u svim dijelovima tijela. Isto tako možemo reći da kad gledamo ovaj položaj, da ako je tijelo lišeno napetosti, ako je opušteno, onda je protok prane slobodan i prana se može slobodno izražavati. Dobro, ovo su prikaz čakri ili energetskih centara u tijelu koje su vezane za endokrine žlijezde i živčane spletove kojima onda omogućuje nesmetano funkcioniranje i obavljanje svog posla, što je jako važno za zdravlje svih ostalih sustava u tijelu. Dobro. I ovo je prikaz vježbi torzije za zdravlje kralježnice, o kojima zapravo danas govorimo. I važno o tim vježbama je važno reći da se one izvode ležeći na ležima, znači tijelo je potpuno podržano, kralježnica je podržano i istovremeno se čini rotacija glave i nogu u suprotnim smjerovima. Evo, ja ću tu malo pokazati. Znači, ovo je kralježnica i istovremeno kralježnica čini donji dio ide u jednu stranu, glava se uvrće u drugu stranu. Tako. Znači, postoji više skupina leđnih mišića na našem tijelu, oko 7 slojeva mišića leđa, koji su površinski, koje možemo jako lako vježbati u vježbama, recimo u teretanama ili nekim gimnastičkim vježbama, dok jako važna skupina mišića su mišići uz kralježnicu koji vezuju sami kralježak uz kralježak. To su najdublje skupljena mišića i ona je aktivna u tim vježbama torzije. Znači, ti mišići omogućavaju da od kralježka ima optimalan razmak, da se ne dešava ukljuštenje živaca ili pritisak na diskove. Znači, oni omogućavaju da svaki kralježak ima svoj prostor oko sebe i da sve obavlja svoju funkciju kako treba. Te vježbe isto tako jako dobro djeluju na nervni sustav, oni ga jako opuštaju, pa prilikom tih vježbi često vidimo da vježbači zijevaju mnogo puta i opušta se cijeli živčani sustav. Dobro. I ovo je jedan jogi Maharishi Mahesh Yogi, Swami Murti. Swami Murti koji je u biti dizajnirao ovaj sustav vježbe za kralježnicu koji se zapravo sastoji od 12 serija joga, 12 serija vježbi za kralježnicu u raznim položajima. Dobro. Evo ga, hvala vam puno. Una nam je prekrasno objasnila vrijednost joga vježbi i način kako vježbati jogu je umjerenost. Dakle, često puta ljudi se pitaju na koji način pokretati svoje tijelo, dokle, dakle, istezati se, da li malo osjetiti bol ili ne, Dakle, tu je jedan jako lijepi princip objašnjen o načinu vježbanja joge i istezanju, da je to umjereno istezanje i to je učenje koje imamo od Bude, dakle, kad je on išao iz jedne krajnosti u traganju za samospoznajom od pustinjaškog načina života i
iscrpljivanja tijela dok nije postao kost i koža kao kostur, pa sve do odlaska u drugu krajnost gdje je prepustio se svjetovnom životu i tragao u tom smjeru. Dakle, kada klatno ode u jedan kraj, kad ga pustite mora otići u drugo, pa onda polako se klati dok nađe svoju sredinu. Polako. I onda kad je vidio zapravo da to nije polučilo rezultat, jedan dan je sjedio ispod drveta i opušteno, naprosto bez ikakve neke ideje što sada dalje činiti. Naprosto je uživao u tom stanju svoje svijesti, potpuno opušteno, neopterećeno s ničim. I obično u takvim stanjima dolaze najdublje spoznaje. I čuo je kako jedan lađar prevozi jednog glazbenika na lađi koji je uštimavao svoj instrument žičani, kao sitar. I onda kad bi on malo jače nategnuo žicu, onda bi žica davala jedan zvuk koji je neugodan, onako previsoki ton. A ako je preslabo, onda bi isto tako taj ton bio loš. Nego kad bi on našao točno da je uštimao žicu, tu sredinu, onda bi ta žica dala najljepši zvuk. I to je zapravo ta zlatna sredina. I u vježbanju joge možemo si predočiti da su naša mišićna vlakna te žice i kada vršimo istezanje, mi uštimavamo zapravo taj mišić sa tom vrstom umjerenog istezanja da osjetimo da dođe do reakcije opuštanja. Znači, da nađemo pravilan ton za mišić, dovodimo ga u tonično stanje, da se iz njega ukloni napetost i nelagoda i neugoda. I to je mudrost u jogi, naći tu sredinu, zlatnu sredinu za sebe. To je ono što svako u sebi mora istraživati kroz svoje iskustvo u praksi. I kad vidite životinje kako se one protežu, one rade savršeno joge, one se nikad neće povrijediti sa istezanjem. Nego čine taj pokret točno do one mjere kad osjete, aha, to je najveća ugoda se sad postigla istezanjem. Znači, istezanje treba izazvati reakciju opuštanja i ugode, a ne bola i napetosti. Dakle, tako da joga je tako jedno prekrasno stanje za istraživanje, upoznavanje samoga sebe, odnos kako imamo prema vježbanju određuje zapravo, upoznajemo i odnos nas samih prema nama samima. I tako da joga je jedno cjelovito praksa, bez obzira koji aspekt joge vježbamo, da li asana, pranayama, pratyahara, dharana, dhyan, da li meditaciju, pranayamu, asanu, svi ostali udovi joge trebaju biti prisutni u toj vježbi. U vježbi asane moramo imati princip i ahimse, ne nasilja, i aparigraha i sve ostalo. Sva načela jame, nijame, pratyahara i sve ostalo treba biti prisutno u samoj asani. Evo, to je ovako jedna malo zaključno na ovu temu. A sada bi vas pozvao na jednu malu kratku zakusku i čaj, 15-minutnu pauzu i onda imamo drugi dio našeg simpozija gdje će nam naši dragi gosti koji su tu pristigli isto tako jako interesantno govoriti o svojim iskustvima joge iz svojih područja života i iz područja podučavanja joge.